Ja sam Ivana Kapustić-Pavić, vodeći stručnjak za zaštitu okoliša u istraživanju i proizvodnji nafte i plina. Moj posao se sastoji od uredskog i terenskog rada. Važno je proučavanje zakonske regulative, znači to je osnova ovog posla, znači da su svi procesi u istraživanju i proizvodnji nafte i plina sukladni zakonu. Ja u uredu obrađujem podatke sa terena, bavim se incidentima, incidentnim situacijama za koje imamo sustav prijavljivanja i istraživanja incidenata. Također bavim se područjima kao što su zaštita zraka, zaštita voda, koordiniram izradu agroekoloških elaborata u slučaju određenih incidenata koji se rade, ti elaborati se rade nakon sanacija, da vidimo da li je kvaliteta tla vraćena ono prvobitno stanje. Bavim se procesom nabave, dakle nabave usluga, zbrinjavanja otpada, na primjer, mjerenja emisija u zrak i svih ostalih aktivnosti koje su važne da obavlja treća strana. Moj posao je također izvještavanje na svim razinama, znači unutar tvrtke, unutar grupe, prema inspekcijama, prema ministarstvu. Osobno ne sudjelujem u vođenju projekata, ali sudjelujem u projektima u vidu izrada mjere zaštite. Znači zaštitu okoliša obrađujem ovisno o projektu. Ako projekt ima utjecaj na emisije u zrak, na meni je da izračunam taj utjecaj, znači koliko će taj projekt doprinijeti emisijama u zrak. Evo, to je primjer. Vidjeti kako će taj projekt imati utjecaj na sve segmente okoliša i procijeniti taj utjecaj. Također sudjelujem u praćenju provedbe projekata. Izdvojila bih, evo zadnji na kojem sam se bavila je bila rehabilitacija postrojenja za regeneraciju tehnoloških fluida. Projekt koji je prepoznat na razini grupe. Na dodjeli AGC Chairman Award nagrada je prepoznat i istaknut kao uspješan projekt. Surađujem sa svim odjeljima u istraživanju i proizvodnje nafte i plina, znači proizvodnja, istraživanje, razrada. Sudjelujem, komuniciram sa laboratorijem istraživanja i proizvodnje nafte i plina, također sa nabavom. Dakle, jedan širok aspekt poslova, pozicija s kojima komuniciram dnevno. Na teren odlazim svaki mjesec, mjesečno nekoliko puta. Evo, ovisno, nekad i više puta tjedno, ovisno o potrebi. Sudjelujem na inspekcijskim nadzorima, na auditima, u nadzorima izvođača radova, u provjeri primjene zakonske regulative na lokacijama, kao pomoć kolegama, tako da je opseg posla velik. To se odnosi na bušotine, na otpremne stanice, na postrojenja kao što su objekti frakcionacije Ivanić Grad, plinsko postrojenje na Molvama. Evo, znači te lokacije istraživanja i proizvodnje nafte i plina. Moram poznavati zakonske propise praktički svih segmenata okoliša, znači i zraka, i vode, i otpada, i kemikalija, i tla. Dakle, sve segmente okoliša pokrivamo i to je izazov u ovom poslu, to je lijepo u ovom poslu, jer evo, imam uvid zapravo u cijeli temu zaštite okoliša. Obrazovanje u mojoj struci je važno jer ta usmjerenost prema prirodnim i tehničkim područjima olakšava rad u zaštiti okoliša jer se lakše razumiju ti prirodni procesi i procesi tehnologije na lokacijama koji su važni naprosto za rad u području zaštite okoliša. Važna je jedna osjetljivost na teme zaštite okoliša koje su danas aktualne.
Znači, diplomirala sam na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu, smjer inženjer kemije i zapravo odmah po završetku fakulteta otvorila se pozicija na GROW programu u INI za inženjere, znači za mlade inženjere bez iskustva i ovo je bila prilika koju sam iskoristila. Znači, to je bilo 2010. godine. Tada sam započela svoj pripravnički staž u službi održivog razvoja, zaštite zdravlja, sigurnosti okoliša u istraživanju i proizvodnji nafte i plina. I taj pripravnički staž trajao je godinu dana gdje smo upoznali i druge kolege, znači iz tvrtke, druge growovce i imali smo odlaske na teren gdje smo upoznali i rafineriju, znači druge biznise, maloprodaju i također istraživanje i proizvodnju nafte i plina. I nakon nekakvih 5 godina koliko sam radila u Zagrebu, krenula sam raditi na teren na objektima frakcinacije Ivanić Grad. To je jedno plinsko postrojenje u Ivanić Gradu gdje sam obavljala poziciju stručnjak za zaštitu okoliša i to znanje mi je iskustvo naprosto neprocjenjivo u mojoj karijeri, u mom radu u INI. Kroz ovih 13 godina koliko već radim u ovoj kompaniji, također sam se obrazovala iz područja zaštite na radu, te područja upravljanja kemikalijama i pohađala sam mnoge kongrese, seminare i stručna usavršavanja. Osobine koje su važne osim ovog zaleđa prirodne ili tehničke struke, važna je komunikacija, pozitivna komunikacija jer se na terenu puno radi sa kolegama, sa izvođačima radova. To je naprosto važno da bi posao tekao glatko i da bi se sve moglo obaviti na vrijeme. Važna je analitičnost jer potrebno je obraditi velik broj podataka sa terena, donijeti određene zaključke. Važna je pedantnost u proučavanju zakonske regulative, znači to ne smijemo propustiti važne stvari iz zakona. Važna je mobilnost, znači spremnost odlaska na teren, odlaska u druge države, na sastanke, na radne zadatke, edukacije. Iznimno je važno napredno poznavanje engleskog jezika, bez toga jako teško se može napredovati u tvrtki. Na poslu mi je najbolje odnos sa kolegama, znači to pozitivno okruženje. U svoje kolege imam povjerenja, to su stručni ljudi i dobro surađujemo. To mi je, znači svaki dan idem sa zadovoljstvom na radno mjesto. Pozitivno, ono što je meni osobno pozitivno je svakodnevno učenje novih stvari. Znači ovaj posao je baš dinamičan i vrlo opsežan, tako da naprosto bez toga ne možemo. To je dio našeg posla. Najizazovnije na ovom radnom mjestu je upravljanje radnim vremenom, jer često je gust raspored koji treba uskladiti sa odlascima na teren, sa sastancima, pripremom dokumentacije. To je važna dobra priprema i suradnja sa kolegama. Ako bi se neko htio baviti ovim poslom, svakako moj savjet je budite spremni na svakodnevno usavršavanje, učenje. Budite svjesni da je dobra komunikacija izuzetno važna u ovom poslu. I također budite svjesni da je ovo zanimanje budućnosti, tako da teme su vrlo zanimljive i evo ja sam osobno dobro se osjećam što mogu doprinijeti makar malo dobrobiti okoliša kroz ovaj posao.